Vojno-policijska akcija Kopački rit pomno je planirana, a hrabri hrvatski vojnici tjednima prije izviđali su situaciju na prvoj crti obrane. Ujutro u 4 sata smo krenuli, bila je, snijeg je pao, bio malo izmaglica, tako da smo neprimjećeno prišli skroz, bilo je par točaka koje smo trebali kao apsolvirati da vidimo što se tu događa i ostavljali smo usput dio postrojbe te koja je ulazila unutra da nama štiti bok. I kad smo došli na taj 13. kilometar, to se već 6 sati otprilike bilo taman u zimsko vrijeme pred zoru. Jel? I primijetili smo da je neprijatelj već prošao sa svojim vozilima dalje prema 135. Već nakon pada Vukovara u studenom 91. započelo je stezanje obruča oko Osijeka, a sredinom prosinca neprijatelj je došao do lijeve Dravske obale preko puta Luke Osijek. Bio je to povod akcije Kopački rit u kojoj su poginula 4 branitelja. To je naša obveza upravo radi toga da se evo 30 godina nakon toga sjećamo njih, nećemo nikada to zaboraviti. To su dani ponosa. Kad smo ostvarili tu pobjedu, to je bila prekretnica praktički na ovim prostorima, prva pobjeda hrvatskih oružanih snaga na istočnoj bojišnici i praktički je došlo do preokreta kompletno na bojišnici. Prije 30 godina, 16.12. neprijateljska vojska, jugoarmija, svojim žestokim napadom približila se na prigradsko naselje Tvrđavica, znači na sam nadomak grada Osijeka gdje je hrvatska vojska branila sam centar grada Osijeka. Dva dana kasnije izvršen je prvi protuudar na jugovojsku i uz velike gubitke neprijateljska armija se povukla na rezervne položaje. U čast svim poginulim braniteljima predstavnici braniteljskih udruga, policije, gradova Osijeka i Belog Manastira, baranskih općina i županije Osječko-baranjske položili su vijence i upalili svijeće kod križa na Biljskoj cesti. Nažalost nije bilo svježih snaga da se krene i dalje, da se potjera iz Kopačeva dublje u Baranju, međutim stvoren je jedan zaista velik mostobran kao jedna sigurnosna zona prema gradu Osijeku i kažem sam grad je nakon toga puno, puno sigurniji bio i više nije dolazilo u pitanje uopće da li će se grad Osijek uspjeti obraniti. Ova ujedno i prva ofenzivna akcija hrvatske vojske i policije promijenila je tijek bitke za grad Osijek. To je prvi protuudar hrvatske vojske, čime je hrvatska vojska pokazala spremnost, što se kasnije manifestiralo i očitovalo u mnogim oslobodilačkim akcijama. A kažem, prilikom same akcije neprijatelju je nanesen velik broj žrtava, s tim što evo na taj dan možemo reći da je i obranjen sam centar Osijeka i od tada se linije više nisu pomjerale. Više velikosrpske snage nisu nikada uzele niti pedalj hrvatske zemlje, dapače vidjeli smo da možemo, da imamo snage, da imamo mogućnosti da vratimo, da oslobodimo cijelu Hrvatsku. Nakon toga, kažem, ustabilila se crta na obrane Osijeka, koja je, znamo, nakon pada Vukovara doista bila vrlo, vrlo teška situacija ovdje na ovim prostorima. Kažem, ova pobjeda je zato značila jednu veliku, veliku prekretnicu i zato moramo biti zahvalni svima onima koji su doprinijeli tome. Ovu akciju hrvatski vojnici su prozvali i akcija Đavolja Greda, u kojoj su pokazali snagu zajedništva s ciljem da se neprijatelju više nikada ne dopusti napad na ovom području.